Ajmo stvari ovako postaviti onako kako stvarno stoje. U trenutku kada vi vidite da je modus operandi HDZ-a ostao isti već 15 godina, dakle, vrlo jasno u ovoj prepisci se vidi da oni i dalje izvlače novac iz državnih tvrtki i državnih ustanova za svoju promidžbu. Dodatno, iz ovih poruka možete vidjeti da je MOST bio u pravu u trenutku kada smo govorili u aferi Plin za cent, jer je sam Andrej Plenković kao predsjednik vlade potvrdio da te informacije dolaze iz izvora, iz središta vlade. Danas se priča pomiče kako je putovala ta informacija. Dakle, umjesto da pričamo o lopovluku, oni težište informacija pokušavaju prebaciti zašto je putovala i gdje je putovala informacija o lopovluku. I ljudi nasjedaju na tu vrstu spina. Ne, ne, mi trebamo pričati o lopovluku. To je ključno. A u cijeloj ovoj priči mislim da je sve ovo vrlo dobro raščistilo baruštinu. Danas se jasno zna tko je i gdje je. Oni koji u ovoj priči nisu na strani MOST-a, koji želi raščistiti apsolutno sve i koji ne želi da se ukrade niti jedna lipa, niti jedan cent državnog novca, ti drže ljestve onima koji sustavno pljačkaju našu državu. Dakle, ono što je vrlo specifično u cijeloj situaciji da jedan DP u ovom trenutku je jedini od oporbenih stranaka koji podržava vladajuću većinu, odnosno HDZ. Zanimljivo. Oni koji u ovom trenutku nisu s MOST-om, ti podržavaju pljačkanje države i lopovluk. U svemu ovome ja vas molim da zadržite fokus na onome što je bitno. Cijela korespondencija koja je izašla van pokazuje da se i dalje dijeli državni novac za potrebe neke političke stranke, odnosno pljačka se državu i novac građana, i da su točne apsolutno sve informacije o aferi Plin za cent, koju je MOST zaustavio. Zato što smo izašli s informacijama van, oni nisu mogli opljačkati više od 15 milijuna eura. Pitanje je samo gdje bi se ta cifra zaustavila. Bili na 60, bili na 100 milijuna eura. Samo se vratite unazad. Zato što smo napravili pritisak, oni su morali mijenjati uredbu, pa više HEP nije mogao prodavati plin za cent Vujnovcu i ekipi. To je ključno. Mi smo zaustavili lopovluk. Spinovi. Mi trebamo sada istražiti kako su informacije tekle. Ne, mi trebamo riješiti ljudi lopovluk. Vama se događa pred vašim zdravim očima lopovluk u državi na nekoliko razina. To je ključno. A u svemu tome, određene oporbene, navodno oporbene političke stranke podržavaju taj lopovluk. Da i se jasno treba postaviti pitanje, su oni u oporbi? Ja mislim po ovome da nisu. Institucije, sve ono što se pojavi u javnom prostoru trebaju istražiti. To je njihova uloga i to je njihova dužnost. Gdje ćete veće institucije, veće javnog prostora od Hrvatskog sabora? Sve smo iznijeli van. I to je naša dužnost. To ne samo da je naša dužnost, to je vaša dužnost. To je dužnost apsolutno svakog građanina Republike Hrvatske. A sad mene zanima, prateći istu tu liniju, gdje je tu točno odgovornost Andreja Plenkovića? Dakle, informacije koje smo mi iznijeli događale su se u njegovom uredu. Za sve je znao. O aferi Plin za cent Andrej Plenković je znao sve. Sve ono što smo iznosili javno, za što je on govorio da nije istina, to se događalo u njegovom uredu. Je li on možda prijavio? Ne da nije prijavio, nego je pustio. I samo zbog medijskog pritiska on je donio novu odredbu da se više ne može pljačkati. Hrvatska država je izgubila 13 do 15 milijuna eura u aferi Plin za cent, jer je to vlada dopustila. Još me zanima kako gledate na to kako je mogla iscuriti korespondencija koja je izašla
Ja vam se uopće ne bavim sa prepiskama. Što se mene tiče, neka se sve objavi javno. I to je po meni najbolje. To je transparentno. Neka sve korespondencije izađu javno. Jesmo li javne ličnosti? Jesmo. Jer trebamo biti transparentni, da. Neka sve izađe van, neka izađu i njihove. E onda biste doživjeli kolaps njihovog sustava. Ne, nisam. Ne, ja vam se ne bavim s tim i nemam uopće potrebe se baviti puštanjem bilo kakvih informacija javno, a što god da me zamole da dam ili dostavim od svoje korespondencije, uvijek ću dostaviti, jer ništa ne krijem i ništa ne kradem, za razliku od njih. Oni su u problemu. Što se bude više klupko odmatalo, što vi kao mediji budete tražili više, to će oni biti više u problemu. I zato pokušavaju priču pomaknuti s težišta lopovluka na težišta, tamo mi pričati kako su putovale informacije. Ljudi, ne želim pričati uopće o tome, potpuno mi je irelevantno. Koja osoba je kome dala informaciju? Samo pričati o informaciji. Informacija govori o lopovluku. Na top razini države. Tome, s tim se mi trebamo baviti. Činjenica je da je najvažniji lopovluk, sve stoji, ali ako je most bio sredstvo obračuna Lovrinčevića i Bujnovca, što se može zaključiti, onda je vrlo važno. Ne, most vam nije bio nikakvo sredstvo. Most vam nije bio nikakvo sredstvo. Svaki put kad dobijemo informaciju s bilo koje strane da se događa lopovluk u državi, da se događa korupcija i kriminal, mi ćemo to prijaviti, iznijeti javno kao savjesni građani, kao što biste to i vi trebali napraviti, kao što bi to trebao napraviti predsjednik vlade, koji za razliku od nas ima puno veće ovlasti i on može zaustaviti korupciju i kriminal. Mi možemo ukazivati na korupciju i kriminal. On je može zaustaviti. On ne da ne ukazuje, on ni ne radi to. To je ključno. Apsolutno ću sve uvijek iznijeti u javnost. Zašto? Jer mi je u cilju da se moja država ne pljačka. Zato se prestanite baviti s tim je li netko bio nečiji alat. Nisam bio ničiji alat. Moja uloga, moja dužnost, moja odgovornost kao saborskog zastupnika je upozoravati javnost, otvarati oči i činiti ovu državu na takav način boljom. Dok sam u ulozi oporbenog zastupnika, kad sam u ulozi vladajućeg zastupnika, osim ovoga imam odgovornost donositi bolje zakone. I tako država treba funkcionirati. A svi oni, opet ću vam ponoviti, koji se bave s tim, je li netko bio alat, je li netko kako je doputovala informacija, to su gluposti. I odvlače vas sa onoga što je bitno. U ovome što je bitno, što je izašlo u javnost, jasno je rečeno, HDZ ponovo izvlači novce iz državnih tvrtki za svoju promidžbu. Afera Plin za cent je stvarno točna, ukrali su novac. Podijelili ga tajkunima na račun, na grbači običnih građana. I nisu to mali novci. A da most nije izašao sa ovim informacijama, bili bi još 5 do 7 puta veći novci. I govorimo mi u ovom trenutku, možete ako ćete u kunama, preko 150 milijuna kuna, a možda bi se završilo na milijardi kuna, da mi nismo izašli u javnost. Kako ste bi odnosila sa gospodinom Lovrinčevićem, jeste u komunikaciji i od kada? Važno. Morat ćete mi objasniti zašto je to važno, ali nisam u nikakvoj komunikaciji ni bio, niti jesam, ne vjerujem niti da ću biti, niti imam potrebe za ti. Gospodin Grmoja, drugi član stranke. To ćete treba pitati njih, ja isto mislim da nisu bili koliko ja znam, ali to ćete pitati njih. Molim vas, vi meni samo recite što je važnije ili što je uopće važno. Kako je putovala informacija o lopovluku ili je bitno da se dogodio lopovluk na što ukazuju informacije? Što je važno? Samo mi to, molim vas, samo tren. Imeni je ovo važno. Molim vas, samo mi odgovorite. Što je važno od ovoga dvoje? Važnije je, naravno, kriminal ako se zgrada. Onda se počnite baviti, u redu. Ja razumijem i vašu znatiželju. To je, ako je pitanje u obračun dvije osobe. Oni neka se svađaju, ja s njim nemam nikakav problem. Ako oni imaju, razumijem, ako oni imaju potrebu se između sebe obračunavati, oni neka se slobodno obračunavaju. Ja bih volio
da apsolutno svi propjevaju. Naša država bi bila čišća, naša država bi bila transparentna, mi bismo znali tko su lopovi i ti lopovi bi završili za rešetaka. To je moj cilj, da apsolutno svi propjevaju. Pa ja pozivam sve te likove koje ste vi nabrojali da izađu na govornicu i da sve kažu tko, kako krade i kada je krao. Da se konačno naša država raščisti i da se oslobodi od lopovluka. To je ključ. Ove informacije, ponavljam po 10. put, govore o lopovluku. I nije MOST rušio vladu, nego je korupcija i djelovanje koje su oni radili, njih same rušilo. To je ključ. Ove informacije pokazuju o krađi, o lopovluku, na sustavnoj razini, godinama. To je fokus priče. To je ono čega oni pokušavaju pobjeći. Nećemo im dozvoliti. Ljudi, krali ste. Kradete i dalje. Radite to na isti način, možda malo ljepše u celofanu, zadnjih 15-20 godina. Ljudi, dopustili ste tajkunima da uzimaju plin za cent. Potvrdili ste da je to istina. To je ono što je bitno. Sve ostalo ide u drugi red. Jer svemu drugome se također može raspravljati, treba se raspravljati. Ali neću dopustiti da ono što je bitno za apsolutno cijelu državu ispadne iz fokusa.